Pa, ako to zaista jest tako, onda je to dokaz svemu ovome što sam govorila, da jednostavno HDZ ne može sastaviti vladu koja može imati kompetentne ministre, koji će opstati duže od godinu i pola bez afera. Gospodina Čuraja znamo kao predsjednika jedne stranke koja mislim da ima ispod 1%. On će sada postati ministar nekakvom političkom trgovinom i način na koji će doći, ako će doći na tu poziciju, će vjerojatno biti i način na koji će otići.